veliki mali i oni najmanji. Ma predivno vas je ponovno vidjeti u ovako velikom broju i hvala vam što ste i danas s nama. Kao i uvijek, pripremili smo vam mnogo zanimljivih i zabavnih trenutaka koji će vas oduševiti. Očekuju nas naši ovotjedni talenti, super simpatični malci i sveznalci, a tu su i naše beskrajno talentirane zvjezdice. No, prije nego što krenemo s pričom, hajdemo malo zašareniti naš svijet s bojama i kreativnošću. Crtež tjedna poslala nam je Matea Kunić, stoga uživajmo u njenoj kreaciji. Nakon šarenog crteža, vrijeme je za našu prvu ovotjednu priču. U organizaciji učeničke zadruge Vridne ruke i turističke skupine Istraživači baštine u Srednjoj strukovnoj školi u Vinkovcima održan je četvrti po redu tradicijski sokak u kojem je svatko mogao pronaći nešto zanimljivo. Učenici su se uhvatili krunjenja kukuruza i provjerili su svoje znanje u zanimljivom kvizu. Bez zanimljivih priča također neće proći, jer kakav je to sokak u kojem se malo ne prodivani, ali i zapjeva. Poznaju me i selo i grad, ja sam Lola prava slavonska. Kad zaigra drmeš lagani, oće srce buknut u meni. Sve poštivam, svoje uživam. A Lole s velikim slavonskim srcem došle su u tradicijski sokak iz Đakova i zabjevale onako kako to rade oni koji vole svoje, a poštuju tuđe. Sve poštivam, svoje uživam. Pa svako voli malo izaći iz okvira svoje škole, tako i učenici Đakovačke škole sa svojom nastavnicom Dubravkom Šarmicer su vrlo rado došli. Obojica su folkloraši i, kako su nam rekli, istinski čuvari tradicije. Osim što su zapjevali, uhvatili su se i posla i krunili kukuruz. Imamo na selu, u Kondriću, imamo i svinje, pa onda sam navikao na to i kao mali sam to obožavao i to mi je bilo zanimljivo baš. Današnji dan u ovome sokaku u Vinkovcima, kako ocjenjuješ? Pa meni se svidjelo, zanimljivo je bilo i mislim da bih htio doći opet. Nadam se da ću opet i doći. Je li ovo jedan od onako načina kako sačuvati svoje i prenositi iz generacije na generaciju? Pa mislim da je, da zanimljivo je. Djeca su se zabavila, uživali su i čak im je dobro išla. Kruniti kukuruz za tebe nije ništa niti strano ni tako. Inače, folkloraš i zaljubljenik obojica u sve ono što je na temeljima tradicije. Pa tako je, u našem gradu se kultura odnosi i na sve, kao i na runjenje kukuruza, i ples, i pjevanje. I to je sve što bi se moglo izjaviti o Đaku, jednostavno srce Slavonije. Dobro, srce Slavonije. Što ti kao mladi čovjek kažeš za ovakve organizacije u školi? Na koji način se čuva tradicija i tako dalje? Kako ti se sve ovo svidjelo? Pa podržavam kada se radi o umjetničkim stvarima. O tradiciji. O tradiciji i umjetničkim kao granama tradicije. Bilo je jako lijepo i prezentacija je dobro prošla. Jako mi se svidjelo i nadam se da ću doći opet. A budući da je sokak iz godine u godinu sve bogatiji, vjerujemo da će i za peti dobiti pozivnicu kao i za ovaj četvrti, čiju organizaciju potpisuju članovi učeničke zadruge Vridne ruke i turističke skupine Istraživači baštine. Smatramo da djeca najbolje uče od malih nogu i najbolje uče iz prve ruke kada vide nešto, kada se uključe. Tako da u ovaj projekt, odnosno u ovu tradicijski sokak, uključili smo učenike svih struka, svih sektora, tako da evo ga, imamo nekakve njihove radove ovdje što su izrađivali, pri čemu je poanta je baš da učimo vlastitim tradicijskim vrijednostima i vlastitoj baštini, koja je dio našeg identiteta i nasljeđa i određuje nas ma gdje bili i živjeli.
Mi napravimo jednu malu rekapitulaciju Vinkovačkih jeseni s obzirom da je velika većina učenika tu iz grada i možda nisu toliko mogli sudjelovati u samim Vinkovačkim jesenima, pa mi to ovako retro malo napravimo, retroaktivno ovdje u našoj školi. Osim Vinkovačkih jeseni obilježavamo Svjetski dan turizma i Europski dan baštine. Na sebe imaš nošnju iz Županskog kraja. To je svečana nošnja? Svečana nošnja koja se nosila posebnim prigodama. A kako je ovo bila posebna prigoda, svečana utoliko jer se veličao život ovdašnjeg čovjeka na čijim temeljima je izgrađen i ovaj današnji, a njena nošnja je bila i više nego prigodna za tradicijski sokak. Pojasnila nam je kada se nosila u njezinom, kako ga ona zove, bečkom perivoju. Pa u crkvu i nam velike blagdane jel crkvenog goda. Vrijedni su bili i budući soboslikari. Sva ova slova njihovih su ruku djelo. Izraditi ih nije teško. A kako? Pojasnio nam je Luka. Soboslikari su se također uhvatili posla. Sva ova slova sa ovim kukuruzom ste vi napravili. Od čega i kako se, što ste radili? Ja sam ocrtavao, prijatelj drugi mi je rezao i onda smo kao bojali to i lijepili smo kukuruz i onda kao, evo ovdje, ovo sve smo napravili. Koliko vama znači sudjelovanje u ovome sokaku i koliko se vi u cijeloj ovoj priči pronalazite, Luka? Pa jako se dobro pronalazimo, sve smo dobro odradili i bilo je jako lagano i zanimljivo. Što kažu prijatelji? Pa jako im je drago. A tebi osobno? Isto, jako. Jako se dobro pronalazimo, sve smo dobro odradili i bilo je jako lagano. Lagano jer su vješti u tome. Mi koji smo ih gledali kako ih izrađuju, pokušali smo zapamtiti cijeli proces jer tko zna kada će nam sinuti ideja da tako isto ukrasimo naš dom povodom neke proslave. Cilj ovog događanja, naše školske manifestacije, je očuvati, odnosno zadržati čuvare baštine, tradicijske baštine. A ovo je zasigurno jedan od načina i zavrjeđuje sve pohvale. Jer lijepo je na jednom mjestu vidjeti sve ono što je zapisano u rukama šokačkih uspomena koje s toliko srca i uz pomoć svojih profesora prenose oni koji su naša budućnost. Mladi. Sve poštivam, svoje uživam. A u sokaku će se uživati i divaniti i sutra, baš ovako kao i danas, sa svima onima koji vole ovu našu plodnu slavonsku ravan, šokadiju i njezinu tradiciju. Koliko je visoka Zubić vila i koje boje su njena nježna krila? Gdje se ona danju skriva i u kakvoj kući ona seniva? O Zubić vili pričali smo s vrtičarcima malim. Na sva pitanja oni su vam odgovore znali. Pozdrav, mali moji! Bok! Bok! Odlična ekipa koja nam dolazi iz... kojeg vrtića? Vladeći Vladimir Azor! A iz kojeg je to grada? Vinkovaca. Iz Vinkovaca. A pčelice se zove vaša? Skupina. Skupina, bravo. Koliko vas ima u skupini? Puno. 27. Ajme meni. 27. 27. Odlično. Kog ima više, djevojčica ili dječaka? Dječaka. Inače. Dječaka. I djevojčica. Koliko ima djevojčica? Jednako. Jednako vas ima. Odlično. Koliko to onda jednako ako vas ima 27 ukupno? Koliko onda to djevojčica, koliko dječaka? Neko zna? Niko ne zna? A? Dobro, nema veze, imate vremena učiti matematiku. Prije nego što krenemo o matematici, fizici, kemiji i ostalim teškim pitanjima, idemo se malo bolje upoznati. Zezam se, nećemo o tome. Ja se zovem Daisy, a ti se zoveš? Petra Keskić. Sofija. Petorčavka. Leon. Mihajl. Fran! Jesu se, ode nam svima bubnići sada, Fran. Ok, Fran ima majicu na koji... Dir e barge.
Na čega? Bager. Bager, ok. Koji još strojeve poznajete? Ajmo, dečki, osim bagera, koji stroj? Dizalica. Dizalica. Traktor. Traktor. Kamion. Kamion. Kombi. Kombi. Nešto što se okreće, ima onako ko... Okreće se i melje. Kombajn. Kombajn, dobro. Dobro, super. Ok, za što nam trebaju strojevi? Za radanje stana i kućeva. Stanova i kućeva, ok. Koliko je potrebno majstorima da izgrade jednu kuću? Deset. Čega? Majstora. 10 cigla, 10 majstora, 10 dana, 10 godina, koliko? 10 dana! 10 dana i hop, kuća nastane. Koliko je potrebno dana da se oplovi cijeli svijet? 100. 100. Koliko je dana potrebno da dozrije jedan luk? Jedan dan. Jedan dan. Koliko je potrebno kiselom kupusu kad ga se stavi u bure da se zakiseli? 3 dana. 3 dana. Ok. Koliko, koliko je potrebno jednom nogometašu vremena i godina ili mjeseci da postane najbolji nogometaš na svijetu, poput Cristiana Ronalda? Ja. Šta ti? On igra nogomet. Dobro, zato pitam, koliko je potrebno dana da postaneš najbolji igrač na svijetu? 100. 100 dana. Dobro, to je 3 mjeseca. 100 milijuna. 100 tisuća milijuna. Koliko je novaca potrebno da se kupi jedna veš mašina? 100 eura. Moj tata ima 100 eura djeslo, zato sam moj tata radi u banki. Aha, on radi u banki. Imam kod svoje kuće 2 perilice za rublje. 2 čak? Što će ti 2 perilice? Pa treba jedna. Da. Pa, zato što ja imam jednu u Zagrebu, jednu u Vinkovcima ovdje. Pa sam donio onu iz Zagreba. Oni se doselio iz Zagreba, ja i moj rođak. I? I sad imaš 2? Da. I šta ćete s te 2? Hoće obje raditi u isto vrijeme? Ma ne, to kad se jedna pokvari da imam još jednu. Moja se već jednom pokvarila, pa je mama naručila drugu i koštala 100 eura. Koliko je koštala? 100 eura. 100 eura je koštala. Ovaj. Tata nam je posudio 100 eura, pa sam platila. Pa ste platili sve, može, evo 100 eura za mašinu. Da. 100 eura puno novaca? Da! Može biti 200. Može biti 200. Što biste, koja je najskuplja stvar na svijetu? Šta najviše košta na svijetu? Kuća. Uh-huh. Stan. Uh-huh. Pare. Je li isto kauč? Kauč. Je li isto košta stan u Zagrebu i stan u Vinkovcima? Šta vrata. Mislite? Vrata jako puno koštaju. Vrata jako puno koštaju. Da. Na primjer košta... ova vrata. Ova vrata jako skupo koštaju. Da, i ovaj prozor tu skroz gore. Jel su skuplja ova vrata ili jedan auto? Skuplje auto i sve skupo. Sve skupo, danas, jel da, ja se slažem. I košta je 100 eura. Šta mislite što je od hrane najskuplje? Slatkiši. To je najskuplje, kad dođete u dućana, ono, dođete do police sa slatkišima, jao meni, koliko skupo. Ja kupio 2 kutije sladoleda. I ostao bez para. Velike boce. Ja sam kupila. I? I nestalo mi novac. I nestalo novac, od jedan put prazni džepovi. Da. I izvote dućan do kože, bez para. Okej. Okay. Znate što, ja sam jednom kupio i jedan Lego autić i onda sam potrošio sve novce iz novčanika. Okej, okay, jel vi skupljate novčiće u kasicu? Ja imam 100 eura. Okej, za što skupljate? Za što skupljaš novce? Za kupit sladoled. Okej, ti za sladoled. Za što ti skupljaš novce? Za album. Album? Da. Kakav album? Sticker Manija.
Aha, Secret Mania, ok, što ti skupljaš, za što ti bi skupljao novce? Za kvad. Za kvad, wow. Za PlayStation. Za PlayStation? 5. Za što bi ti skupala sebi novčiće? Za žvaku. Za žvaku? Za što ti sebi bi skupljala novčiće u kasicu da si kupiš? Što bi si htjela kupiti jednog dana? Ništa, ona ima sve. Ali ona uvijek priča tiho. Pa dobro, svi smo nekakvi, jel tako? Neki smo glasni, neki smo tihi, neko imamo smeđu kosu, neko ima plavu kosu, neko ima zelene oči, ima, neko ima... Ima križman rozu. Pa da. Da, ali neko ima i šarenu kosu. Neko ima i šarenu kosu, jel tako? Svi smo različiti i u tome je baš lijepo što smo različiti. Da. Je, da. Ok, ekipica! Idemo mi sada uživati u toj različitosti i tamo se priključiti onim vašim prijateljima tamo, koliko ih ima, 27. Ajmo! Pripremite se za nevjerojatno glazbeno iskustvo s talentiranom 10-godišnjakinjom, koja već osvaja srca publike svojim virtuoznim sviranjem klavira. Ova mlada zvijezda donosi ne samo tehničku vještinu, već i emotivnu dubinu, čime će vas potpuno očarati. U sljedećim minutama upoznajte Klaru. Pozdrav, Klara. Dobar dan. Evo ga, daj nam malo ispričaj svoju priču. Otkud ti je odio u glazbene školi i kada je to zapravo sve krenulo? Pa, krenula sam u glazbenu školu u 3. razredu, kako sam ja sad 4. razred, onda to znači da sam ja sad 2. glazbena škola razred. I eto, svidjelo mi se samo i počela sam. Tvoj instrument je? Klavir. Daj mi malo opiši i reci mi par rečenica nešto o klaviru. Pa, kako bi to rekla, klavir je jedan jako veliki instrument koji ima, kada ti staviš tipke na ruke, onda ima i tako jako lijep zvuk. I moćan. Da, i moćan, ima dolje pedale i kada stisneš jednu pedalu, onda onako zvuči sve mirno i onako, kako bi to rekla, kao tako mirno i sve to. Je li teško zapravo i sa rukama i sa nogama svirati, razmišljati o notama? Pa baš nije. Pa nije. Savladala si to ti. Da. A daj mi malo reci, evo ga, u glazbenoj školi, kakva je atmosfera, je li ti draža ova škola ili ona obična škola? Pa oba dvije škole su mi jednako, a tamo u osnovnoj školi imam prijatelje i tu imam prijatelje, pa sam jednako s njima. U glazbenoj školi mi je jako lijepo i ostat ću do, ne znam do kada, do fakulteta ću ostati ovdje. A pa to je divno. Kakav bi zvuk opisala, evo ga, da proizvodi klavir? Pa opisala bi, kako bi to rekla, pa baš ima neki taj zvuk, ima duboki, srednji i visoki ton. To su ti tonovi, tako. Zapravo klavir obuhvaća sve nekako, možemo na njemu puno toga odsvirati. Da. Daj mi reci, je ti najteži predmet solfeđa? Pa nije ni baš. Nije. Imam tamo puno imam tamo kao puno učim i onda sve znam. A koji ti je najteži predmet u glazbene? Pa nije ni jedan. Niti jedan, svi su lagani. Svi su lagani. A koji ti je onda najdraži? Pa iskreno mi je malo i klavir draži. Zato što to je onako i privatno, imam i nastavnicu, imam najbolju nastavnicu. I kako se zove, onda mogu svirati. Lakše mi je svirati nego pisati, pa onda. I lakše mi je to učiti nego da pišem i tamo neke, ne znam nija šta da radim. Odjem na klaviru mi je puno bolje. Evo ga, i možeš sada napraviti nekakav presjek tek kada si došla u glazbenu školu, jer si imala nekakvo predznanje i jel dolaziš nekakve možda glazbene obitelje ili nešto? Pa baka i mama su mi svirale klavir, mama mi je svirala 3 godine klavira, baka mi je svirala 3 mjeseca. I
pola obitelji mi svira klavir, to se meni jako svidjelo, pa sam se upisala u glazbenu školu da ja to naučim sve. Mm-hmm. Jel te podržavaju doma roditelji, da, da, i obitelji? Da. Što ti kažu prijatelji, evo, kad im kažeš da znaš šta svirati klavir? Pa ja kad im odsnimam nešto na telefonu što ja sviram, oni meni se oduševe kao onako, Klara, kako ti to znaš sve, di si ti to naučila, i ja im kažem glazbena škola i klavir. I svi ostanu oduševljeni? Da. Pa kako i ne bi bilo. Daj mi, evo ga, opiši malo sebe, kakva si ti, djevojka? Pa svi mi govore da sam ja nekako šaljiva, ali ja stvarno volim čitati i volim svirati klavir. Volim puno pričati. Pa onako, iskreno, kako mi to svi kaže da sam šaljiva i da sam smiješna, ja tako i jesam. Super. I daj mi, evo ga, reci koju si ti nama skladbu pripremila, da mi to čujemo. Diverno je ti idu broj 3. Odlično, ajmo mi to malo sada čuti. Nakon priče o glazbi, prisjetimo se još jednom crteža tjedna. Dragi moji, s crtežom tjedna završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna zna. Ali družimo se u isto vrijeme, na istom mjestu, za točno 7 dana. A do tad mi ostanite dobri, zaigrani, veseli, kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2, 32100 Vinkovci, za emisiju Tko zna zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna.vktv@gmail.com kada ću vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. A do tada, pusti svima i bok!